Dana organiziramo druge dane pčela u Puli. Naša udruga je ponovno otvorila svoj prostor za posjetitelje, kako za organizirane grupe, najčešće školske skupine i vrtičke skupine, tako i za pojedinačne posjetitelje, gdje mogu na jedno mjesto vidjeti dosta toga o pčelama, o njihovoj biologiji, o značaju, o ulozi oprašivača u prirodi, ali se mogu upoznati i sa tehnologijom pčelarenja, tako da mogu vidjeti različite tipove košnica, mogu vidjeti kako se u stvari radi med, kako se med vrca iz košnica. Tu izloženi i različiti alati koji se koriste za pčelarenje. Imamo i neke tradicionalne stare alate koje smo prikupili od naših starih pčelara, ali su vrijedan spomen kako se to nekada radilo. I normalno tu su novi alati koji se danas koriste, lijepi od inoksa koji se u pčelarenju koriste kako bi se na higijenski način ipak proizvodio taj važan pčelinji proizvod. Tu je i prostor za degustaciju meda, imamo, posjetitelji imaju prilike kušati pravi med. Vi znate da u današnje vrijeme imamo puno patvorina meda, lažne medove koji se prodaju, tako da ovdje naši pčelari su donijeli svoje uzorke meda, tako da ih mogu posjetitelji kušati. Također ovdje imamo i kutak za koji nam priča o divljim oprašivačima, o pčelama, solitarkama ili samicama koji žive u prirodi, na koje manje obraćamo pozornost i rijeđe ih viđamo zato što ne žive u tako velikim zajednicama. I osim toga, u ovoj sljedećoj prostoriji gdje je predavaona, imamo postavljenu jednu izložbu. Udruga pčelara Bujštine organizira fotonatječaj svaku godinu i tu su nam posudili svoje slike koje su nagrađene na tim ranim fotonatječajima kako bi se ljudi mogli vidjeti te fotografije i vidjeti kako te pčele izgledaju u nekoj makro varijanti. Sljedećeg petka do 31. ožujka imamo svakodnevno organizirane dolaske skupina gdje ćemo imati i stručno vođenje, tako da ćemo ovisno o uzrastu skupine prilagoditi i način predavanja. Osim toga imamo predavanje za osnovnoškolce u utorak u 12 sati, znači 28. večer, gdje će naša doktorica Olga Dabović-Rac iz Nastavnog zavoda za javno zdravstvo pričati o važnosti meda u svakodnevnoj konzumaciji, posebno za djecu. U četvrtak, 30. ožujka, imamo jedno lijepo predavanje od profesora koje će održati profesorica Ivana Tlaj-Geiger sa Veterinarskog fakulteta iz Zagreba. I ona će pričati upravo o važnosti prehrane i u njenom utjecaju na mikrobiom. A mikrobiom je znači jedan novi pojam, to je jedan stvari novi organ. To su svi mikroorganizmi koji žive u svima nama, tako, pa tako i u pčeli. I ona ima zanimljive rezultate i najnovija istraživanja iz tog područja. Evo, upravo je ovih dana i donesen novi pravilnik o pčelarskim sektorskim potporama, tako da pčelari koji su u evidenciji pčelara i pčelinjaka mogu prikupljati svoje račune i do 20. svibnja poslati agenciji za plaćanje, te bi dobili sigurno dio povrata. Za točan iznos povrata se još ne može znati jer se ne zna koliko će se pčelara prijaviti na te potpore. Međutim, znamo da je ta pčelarska omotnica bitno povećana, tako da sada iznosi blizu 4 miliona eura. I to je bitna pomoć našim pčelarima kako bi mogli i mladi pčelari dobiti postrek da se bave pčelarstvom, a i stariji pčelari sa više iskustva da obnove svoje košnice, da prikupe neke nove alate ili pribor i time lakše pčelarili. Agroistra, poljoprivredni magazin.